Trenutno više od 10 milijuna osoba u svijetu dijeli isti problem. Onaj uzrokovan diskriminacijom, sukobom i raspadom država. Taj problem progoni junakinju naše priče od rođenja. Jednoga dana Selma je shvatila da problem zasjenjuje njezin život. Za razliku od druge djece, nju stalno prati njezin problem. Čini se da Selmini prijatelji nemaju isti problem. Selmin problem s vremenom je narastao. Bila je sretna što ide u osnovnu školu, no nakon što se 8 godina ravnopravno školovala sa svojim prijateljima, shvatila je da njezino obrazovanje tu naglo završava. Ne razumije zašto se neke stvari događaju samo njoj i nikom drugom. Nije joj dopušteno ići s prijateljima iz razreda na izlete. Ako se razboli, ne može ići u bolnicu. To se događa zato što Selma nema državljanstvo. Ne može zvati niti jednu zemlju svojim domom. Nijedna zemlja ju ne štiti. U svijetu postoji 10 milijuna osoba poput Selme, osoba bez državljanstva. Ne uživaju osnovna ljudska prava poput tebe i mene. Ne mogu dobiti putovnicu, putovati u inozemstvo, vjenčati se. Ne mogu čak ni zakonito raditi. Mogu biti uhićeni dok šeću ulicom. Selma sanja o životu u kojem ima jednake mogućnosti kao i njezini školski prijatelji. O životu u kojem može ostvariti svoje snove. UN-ova agencija za izbjeglice pomaže svim Selmama u Hrvatskoj da dobiju državljanstvo i ostvare svoje snove, kako bi Selma mogla imati život poput svojih prijatelja.